Assalamu alaikum, dragi gledalci. Danas ćemo pričati o Suvejbi, prvoj dodjeli poslanika Muhammeda sallallahu alaihi ve sellem. Bila je lijepa i snažna žena plemenitog i odmjerenog ponašanja, s puno odabranih ljudskih kvaliteta, jer kako bi inače došla u dom jednog od najmoćnijih Mekelija, uznostog i zahtjevnog Abdul Uza ibn Abdul Taliba, čovjeka crvenog lica, oca plemena Ebu Leheba. Bivajući dijelom Ebu Lehebovog domaćinstva, Suvejba je time bila i dijelom široke porodice Abdul Mutaliba, djeda poslanika sallallahu alihi veselem i poglavara plemena Hašim. Jako pogođena tragičnom smrću Abdul Mutalibovog miljenika Abdullaha, cijela porodica s nestrpljenjem i nadom očekivala je rođenje Abdullahovog djeta. Naročito Amina, Abdullahova supruga, koja je bila potpuno opustošena tugom i bolom zbog prerane smrti svoga voljenog. Kada je Muhammed sallallahu alihi veselem došao na svijet, presretna Suvejba otrča do kući svog vlasnika Ebu Leheba i uzbuđeno mu saopći da je upravo rođen sin njegovog brata Abdullaha. Ta bliskost i ljubav koje su Suvejbu tada vezala za Muhammeda sallallahu alihi veselem vremenom će postajati sve jača. I Muhammed sallallahu alejhi ve sellem volio je Suvejbu i uvijek ju je s posebnom toplinom iskazivao poštovanje, gledajući da je često prisjećuje i da je usreći nekim darom. Suvejba je uvijek bila dobrodošla u njegovom domu. Suvejba nije dočekala da vidi pobjedu Islama i veličanstveni povratak njenog Muhammeda u rodnu Meku. Umrla je 628. godine, kada se poslanik sallallahu alejhi ve sellem vratio s vojskom u Medinu. Nakon pobjede u Hajberu, saznao je da je njegova draga dojlja napustila ovaj polazni svijet baš tada. Zvala se Suvejba, ona koja zaslužuje nagradu Božju. Divna li je bila njena nagrada za dojci svojim lijekom odabranike ovog svijeta i među njima onog najboljeg, najodabranijeg Božjeg miljenika Muhammeda sallallahu alihi veselem. Esselamu alaikum.